Ok, dobro večer svima, pozdrav svima. U današnjem sjajnom intervjuu imamo jednog gospodina za kojeg vjerojatno većina vas nije čula i upravo zato radimo ovaj intervju, a to je gospodin Aleš Ernst, čarobnjak za ljudska tijela, što ja kažem, koji može ispraviti puno toga, poništiti puno problema koje sam siguran muče većinu vas. Tako da slušajte pažljivo ovaj intervju, vjerujem da ćete naučiti puno toga i isto tako nakon toga ćete dobiti informacije kako možete iz prve ruke iskusiti znanje ovog čarobnjaka koji je nedaleko odavde. Dobro večer, Aleš. Dobro večer, dobro večer. Ok, idemo odmah se baciti na posao, da se malo predstaviš publici. Tko je Aleš Ernst? Pozdrav svima. U biti bavim se poučavanjem ili učenjem AEQ metode i AEQ kliničke somatike, a prije sam bio biciklist i onda sam imao jedan od većih bike shopova u Sloveniji, u Hrvatskoj, ali sam zbog sve većih problema sa išijasom tražio različite puteve kako da izbjeći tu bol koja je bila sve gora i gora, pošto puno treninga nije pomoglo, čak ni učenje i bavljenje kettlebellima nije bitno promijenilo stvar, biti postalo je sve gore i gore. Slučajno sam naišao na Hanna somatiku i kroz ono totalno nestručno izvođenje vježbi skužio da je to ono što u biti treba, jer sa pristupom no pain no gain baš nisam napravio ništa, osim pogoršao stvari, dobro jasno uz kratke uspone i padove, a na taj način koji je totalno drugačiji jer se pristupa mijenjanju rada neuromuskulaturnog sistema kroz učenje, skužio da mi to bitno pomaže i olakšava i jasno htio više, tako da sam onda počeo kod Marty Peterson učiti Hanna somatiku, te ju i prakticirati i onda u tim godinama vidio kaj sve nedostaje pristupu koji je bio razvijen krajem 80-ih u prošlom stoljeću i nije bio dovoljno prilagođen još gorem stanju u kojem su ljudi danas. Tako da sam onda razvio polako nešto što zovem AEQ klinička somatika ili AEQ metoda i time sad još uspješnije pomažem ljudima koji imaju kroničke bolove ili ograničenja u kretanju ili samo žele biti još bolji nego što jesu. A koliko ti je onda trebalo ukupno vremena da se riješiš svojih problema, svoje boli? Oko godinu dana, da je u biti postalo sve u kontroli i jasno onda dok sam još povezao te stvari koje danas ljude učim već od početka, koliko je sve povezano i sa načinom razmišljanja, pristupom do stvari, skužiti koliko na sve skupa je utjecao stres, tako da sad recimo ljudi sa jakim mišijasom rješavaju to već za jedno 3 do 6 mjeseci, više manje ovisi o tome koliki dio uzroka za bol je emotivne prirode, a koliko je fizičke, jer je razlika ako neko, ne znam, daću malo drastičan primjer, ako ima saobraćajnu nesreću i u njoj poremeti osjećaj kontrolu nad mišićima ili ako u toj prometnoj nesreći u kojoj poremeti tu kontrolu ubije nekog. Jasno, da. Jer onda je to skroz drugi pristup i recimo ta osoba ima puno veću zategnutost mišića, a i uzrok za tu zategnutost je drugačiji i traje duže vremena da se to riješi, tako da to je sve dosta teško odrediti, dati neke jasne rokove jer se sve temelji na osjećaju i na svim ostalim stvarima. Da, pa isto kao i u fitnessu, isto i kad radim ja s klijentima, isto je stvar. Nema, kažem, niko nema tu sad određeno, on univerzalno može trajati kratko, može dugo, sve ovisi koliko su ljudi u blokade, ali mislim da većina nije svjesna uopće da koliko je u biti taj stres i taj emotivno biti može uzrokovati ozbiljne ozljede, bez da ikada su imali neke fizičke ozljede, ali taj iznutra to u biti mislim da to treba sve više ljudi malo osvješćivati. Dobro, AEQ, znači klinička somatika, što bi to točno bilo onda? U biti to je sistem ili metoda gdje se uči kako prvo bolje osjetiti tijelo, sad kroz propriocepciju, znači da možeš bolje osjetiti šta se dešava u tijelu kroz mišiće i osjećaje koje dolaze iz ubiti svih tih prvenstveno mišića, ali onda i ligamenata, zglobova i ostalih stvari, da bi onda mogao u biti osjetiti jednu jako veliku stvar koju ljudi generalno ne zapažaju, a to je da iako svjesno točno znaš što bi htio napraviti, biti svjesno ne zna mišićima davati naredbe na način da mišići to naprave kako si zamislio. Ali pošto ljudi jednostavno nemaju vremena se baviti time, nego žure, u biti svijest cijelo vrijeme samo daje naredbe, a podsvijest ih izvodi. Tako da su glavnina pokreta koje radimo ili koji ljudi rade danas više manje nisu svjesno kontrolirani, i kad bi ga zapitao, ne znam, na koji način se digao sa stola i otvorio vrata kad je neko pozvonio, više manje nemaju pojma ni kako su se digli, ni kako su hodali, ni kako su otvorili vrata, nego su cijelo vrijeme dok su išli prema vratima razmišljali ko zvoni. I sad, to je osnovni problem današnjice, jer realno sve što radim je posljedica toga da se ljudsko tijelo kao cjelina, kao soma, kao sistem razvio u boju za opstanak, a boj se vršio za energiju, znači za kalorije, za hranu. I naše tijelo, znači neuromuskulaturni sistem u cjelini je kroz bezbroj pokušaja i eliminacija ispoliran u perfekciju da možete sa najmanje moguće energije napraviti najviše moguće rada. E sad, a moderni način života je to u zadnjih, recimo u našim prostorima u zadnjih 40-50 godina sve okrenuo na glavu, a to je da ljudi danas da bi preživjeli trebaju znati jako dobro baratati vremenom, a ne energijom. Jer energija je, živimo u društvu, potrošačkom društvu, u obilju, energije je koliko hoćete. I u obliku hrane, i u obliku elektrike, nafte, i u obliku strojeva koji mogu tu energiju koju vi niste pojeli, nego kupili u drugčijim oblicima, pretvoriti u kretanje umjesto vas. I s tim vam uštede vrijeme, ali jednostavno vas ne stimuliraju da ste racionalni sa potrošnjom vlastite energije. I onda dolazi do toga da ljudi, tijela koje su dizajnirana za racionalno korištenje energije, koriste za racionalno korištenje vremena. I onda je kod da šraf cigarom zabijate čavle u drvo. Može se, ali nije baš zdravo, a nije učinkovito. I druga stvar koja ide s tim da živimo u potrošačkom modernom društvu je to da je naša okolina više manje prilagođena nama i možete se kroz nju kretati puno brže i sa puno manje pažnje i razmišljanja nego neko koji živi u Somaliji ili u, ne znam, Siriji ili u Kambodži. I jasno, jer možete živjeti brže jer je sve, imate pravila, imate nogostupe, imate jednako visoke stepenice, ograde, više manje nema nekih opasnosti, barem onakvih tipa tigar koji vas čeka, nego morate paziti na kamion. A to je puno lakše zapaziti, možete biti svjesno potpuno negdje drugdje, obično u budućnosti, jer ako želite biti uspješni u današnjem svijetu, modernom svijetu, morate dobro kontrolirati vrijeme, a to znači da morate često razmišljati o sutra, a onda kontrolira vaše kretanje podsvijest. Prvo je da se podsvijest ne mijenja osim ako se mijenja svijest u sadašnjosti. Znači, rečeno kompjuterski, ljudima fali update podsvijesti. I generalno vidim kod svakog klijenta s kojim radim da svi odrasli, pogotovo sve gore i kod djece ili tineđera, da svi pate od jako velike senzorno-motorne atrofije. Znači, ljudi u biti ne osjećaju kako su, šta rade, na kojoj nozi stoje, da li su napred, da li su iza, nego više manje samo razmišljaju šta sve moram napraviti. I onda dolazi do sve jačih bolova koji vas u principu upozoravaju na vašu neučinkovitost korištenja energije, a ne vremena. I zato tu bol ljudi u biti shvaćaju kao nekog neprijatelja jer ih usporava i ne mogu više biti toliko efektivni u korištenju vremena kao što bi trebalo biti i jasno bore se protiv nje. Iako kad gledate somatski na sve skupa, vi jako brzo skužite da bol u biti vam želi pomoći i upozoriti vas na nered i neučinkovitost, neusklađenost rada vašeg ili emocija ili kretanja ili materijalnog koji vas tjera u sve lošije stanje, a ljudi to u biti krivo shvaćaju i jednostavno se trude još više, žele biti još jači, brži i snažniji. I bol se naravno kratko vremeno povuče, ali se vrati u još gorem stanju. Dok vas povreda tak jako ne zaustavi da jednostavno morate potpisati kapitulaciju, ponekad čak onu konačnu. Da, tijelo je naše tijelo je stvarno može primiti puno udaraca, ali jednom kad kaže da je dosta, onda to je tijelo na kraju uvijek pobjedi, koliko god vi bili tvrdoglavi, nema tu druge. Da, to je ono što sam skužio za vrijeme, zato sam dosta toliko prebacio fokus i na toj radu, na toj psihi i to sve skužio sam da je to u biti ključ, ne? Znači praktički neko ko bi radio puno i na sebi i bio totalno u konekciji um-tijelo duh, praktički trebati onda i minimalno i hrane i svega ostalo, zato što si efektivno se krećeš i trošiš minimalno energije i samim time ti treba minimalni unos onda da bi mogao funkcionirati. Da, jer u biti danas se više manje sve vrti oko kakve su ti mogućnosti, a niko se ne bavi učinkovitošću. Pogotovo iz jednog razloga, jer za dizanje učinkovitosti morate dosta podignuti znanje, a dizanje znanja je moguće samo kroz učenje, a učenje nije moguće ako nemate vremena za to. I ako ne možete usmjeriti svoj fokus u to što radite u tom trenutku u sadašnjosti, i onda ljudi i kad se trude i rade na sebi više manje ne uče nego treniraju. E sad, tu dolazi do osnovnog problema, a to je da trening pojačava sposobnost kontrakcije ili tenzije, tonusa, a nimalo ne povećava sposobnost opuštanja, produživanja mišića ili smanjenja tonusa. I onda vidiš to što i ti vidiš vrlo često, vjerojatno kod svojih klijenata, da su svi napeti ko strune. A za normalno kretanje koje je energetski učinkovito da ne boli, mora biti jednako dobro i jednako važno je koliko možeš ti kontrolirati i kontrakciju i opuštanje. Sad, bitno je da ne miješate produživanje mišića i stezanje mišića, jer to nema veze jedno s drugim. Jer istezanje mišića dolazi u biti jer vi promijenite električki signal iz mozga do mišića koji se skraćuju da bi istegli onaj treći mišić, dok je za produživanje mišića potrebno promijeniti jačinu elektrosignala iz živčanog sustava u muskularni sustav i onda se zbog toga mišić produži. Sad to je skroz drugi par rukava. A ljudi to, čak i vrhunski stručnjaci s kojima radim, brkaju jer misle da je to jedno te isto. A nije. E sad, istezanje ili rastezanje ili valjanje ili foam rolling, rolfing, ne znam kaj se još koriste, tu ne trebate drugo osim volju i mentalnu snagu da izdržite bol. A produživanje mišića, to je problem jer morate promijeniti funkciju neuromuskularnog sistema, a to se može samo u svjesnom dijelu mozga jer automatizam podsvijesti ne omogućava to, a to ne možete raditi kroz bol, ni kroz trening, nego samo kroz edukaciju. I na tome u biti temelji AEQ metoda ili AEQ klinička somatika, da se ljudi kroz učenje tih pokreta toliko uspore da u biti počnu osjećati što ne znaju da rade. Nego im je kroz ono kaj mu govoriš da napravi kristalno jasno što želiš od njega napravi, pokret je toliko lagan i jednostavan da ga može napraviti svako malo, doslovno svako malo dijete, a onda vidiš vrhunske sportaše koji rade čuda kako ne mogu napraviti taj dječji pokret tako da znaju šta rade. Nego u biti imaju osjećaj kao da je tijelo od susjeda i da nemaju neku pametnu kontrolu i onda jasno prebace na ono što smo naučili, a to je više se potrude. I to pogotovo zbog toga jer nam je tank za benzin uvijek pun, ne sekiramo se zbog toga jer ne trebamo živjeti kao naši pradjedovi koji su imali ono, 2 put promisli, 1 napravi. U biti 2 put napravimo, 1 promislimo jer imamo svega osim vremena. Da. Tako da, to je taj osnovni problem na kojem temelji to što radim, a to je da povećavam sposobnost i vještinu ili znanje, kako god hoćete, ljudi da produže mišiće koji su u pokretu koji izvode antagonisti. Jer vidio sam i kod vrhunskih sportaša, i kod rekreativaca, i kod starih baka, da je uvijek isto, da imaju bolove i probleme sa istrošenošću ili ukočenošću, zato jer je udio antagonista u njihovim pokretima sve manji i manji i kad su dovoljno stari ili dovoljno istrošeni ga u biti skoro nema i hodaju kao da su metalni. Dobro, a reci mi ko su klijenti uglavnom najčešći za AEQ kliničku somatiku? Ja, u biti nažalost je već tako da imam sve više upita da radim sa djecom od 7 godina nadalje. Imam već jako puno, recimo 12-godišnjaka sa išijasom ili sa kroničkim bolovima u leđima, ali glavnina je ljudi tamo od 20 godina dalje. U biti nema granice jer sa tim može si pomoć i mijenjati način kako se osjeća i funkcionira svako koji nema neku već dosta jako uznapredovanu disfunkciju nervno-muskularnog sistema. A glavnina klijenata su recimo tamo između 40 i 70 godina. U biti što si stari to je teže napraviti opet vraćanje. Ja mislim da, život, stres i žurba rade svoje. Mada bi trebali sa godinama biti bolji u tome i kad, ne znam, idete u Peru i gledate tamo kako baka hoda i kako unuka uz nju hoda, vidite da baka hoda skoro mekše, ljepše i učinkovitije nego unuka, dok kad to gledate recimo u Rijeci, skužit ćeš da baka hoda ukočeno, ko da hoda po planetu koji ima 50% veću gravitaciju. A da ideš u London, ili u New York gdje je neučinkovitost i brzina, neučinkovitost kretanja i brzina života još viša, to je već kod mame i kćerke takva razlika. Drugi nivo, da. Da, stvarno ljudi govorim, mislim ljudi naš kad počne prvo kad žele nešto sad krenuti sad kao s tim fitnessom ili nešto smušaviti, pa idem krenuti sa tim trčanjem naš, to mi neka ne kažem, pa ne, to je najgore što možeš napraviti, mislim ne znaš ni hodat pravilno, a ti ideš trčati, sa svakim korakom stavljaš 2 do 3 svoje kilaže na jednu nogu. Mislim, kaj još gore, ne znaju ni stajat pravilno. Pa to ti mislim. A uopće se ne miče, ne mogu sjest, recimo radim sa maratoncima koji kad pričamo, prva stvar koji dođe u ordinaciju pogleda di je stolica da bi sjeo. Da. Iako se ponekad voze 5 sati u autu da dođu do mene, pričamo da se upoznamo 3, 4, 5 minuta i odmah bi sjeo. I onda ga pitaš zašto, kaže pa teško mi je. Onda ga pitam, pa kak ti je teško stajat, a trčiš maraton, mislim, gdje je problem? I onda počnu razmišljati, dok prije uopće nije se bavio time da je to čudno. Ili, ne znam, bilo je 3-4 maratonska trkača ili igrača tenisa koji nisu se usudili čistiti snijeg sa lopatom jer bi ih bolila leđa od toga. Onda ga pitaš, čekaj malo, pa u čemu je problem? Da. Ali to oni vele, da. Koliko je to u biti, koliko su oni na mentalnoj snazi u biti došli do bilo kakvih rezultata, a unatoč tim fizičkim košnicama koje su im praktički dosta otežavale to sve. Ja kažem, maraton može završiti bilo ko, čovjek u 120 kila može oteći maraton, jer je to prvenstveno stvar glave. Može. Ali ono, pitanje će biti... Samo koja je cijena, ne? Da. Tako da, ono, ali to se ali to je ono kad sam već na početku rekao, da se funkcija bolova uopće više ne razumije i bolovi se tretiraju kao nešto što je potrebno iskorijeniti, zgaziti, ugušiti, ne znam, pokriti sa nečim, samo da možemo jednakom brzinom dalje, iako nam sve lampice titraju na armaturnoj ploči, a mi veselo vozimo dalje u nadi da će se nekako ugasiti. Iako to nikad nije slučaj. Može prolazno, ali dugoročno, naravno da ne. Pa da, to ja samo kažem, pogotovo tom fitnessu, toliko se krivo išlo, zadnjih 50 godina u krivom smjeru i sad se je valjda dalo full gas da se ode u krivom smjeru, mislim sad je popularno. Pa je, jer je, kad gledate graf, recimo u Americi možete tu naći na internetu, kad gledate graf koji postotak osobnih primanja je morao Amerikanac izdvojiti za hranu, i vidite da je recimo to krajem 50-ih počelo strmo padat, a u isto vrijeme kad gledate graf popularnosti sporta, skužit ćete da idu baš suprotno. Koliko je hrana bila jeftinija, to je sport bio popularniji, što je opet logično, ali jednostavno ne možete razmišljati na način kao što recimo kod giri je to ili kod kettlebella je to jako poznato da se propagira kao, ne znam, snatch, kao vježba u kojoj potrošite najviše kalorija na minutu. Da. Dok kad gledate ustroj ljudskog tijela, dizajn na način na koji je naš skelet, mišići, glava, sve posloženo, živčani sistem, da je sve posloženo kako bi sa što manje potrošene energije napravili sve što je potrebno i onda vidite da nešto ne može štimati. I jasno je da kad vi radite, ne znam, hardstyle sistem i svi mišići su vam jako napeti, da je barem pola mišića napeto bez potrebe jer bi trebalo biti produženi, mada to ne znači nužno opušteni. Da. I onda je jasno da dolazi do problema sa strukturama, sa upalama ko zna čega i problema sa pucanjem mišića, ligamenata, tetiva i to ljudi koji su ekstremno jaki i očekivao bi da može, ne znam, pomaknut brdo, a u biti baš i ne. Ali to je to, hardstyle. Da, hardstyle, da. Koji ako je tu i tamo prisutan, jer ja mislim, osnovni problem sa kojim se sručim je taj da ako osoba nosi 50 kila cementa u rukama, mada recimo, ne znam da li znaš, više ne možeš ni kupiti, barem u Sloveniji, vreću cementa od 50 kila jer je ne rade. Rade od 25 jer 50 je preopasna da ju podignu. I vidiš da osoba koja recimo nosi 50 kila cementa je normalno da je napeta, mora biti. Ali problem je ako vi sa sličnom napetošću idete spavati. I spavate ovak napeti. I to je ono kaj sam prije pričao, taj gubitak senzorno-motorne funkcije senzorno-motornog sistema i atropije svega toga i onda jednostavno su ljudi ne mogu leđa produžiti da bi sjeli i onda ih sjedenje boli i onda misle da je problem u stolici, ali nije. Ili onda misle da je problem u sjedenju jer nije zdravo, mada kad sjedi već 20 minuta svega boli, kamoli 3 sata koliko je recimo, ajde, ok. Koliko je po tvojom mišljenju štetno sjedenje? Dugotrajno. Biti ovisi o tome šta radiš kad sjediš. Jer glavni problem sjedenja danas je, vjerovatno ne bi nikad pomislio na to, mada bi trebao prvo objasniti šta su somatski refleksi da bi to zbilja razumjeli. Ali u principu je ovak, ako želite napraviti posao, morate napet ekstenzore, znači mišiće zadnje strane tijela. leđa pogotovo, znači da bi otvorili vrata, digli telefon, nešto naručili, pokosili travu, gurali auto, sve se mora upaliti taj zadnji dio, znači leđa, to kod somatike se zove refleks zelenog svjetla. I sad kad vi želite nešto napraviti, ti mišići se moraju skratiti, jel tako? E sad, još prije 50 godina su ljudi glavninu rada da su preživjeli radili stojeći, dok se danas glavninu rada da bi preživjeli radi sjedeći. I sad vi ako želite sjest, morate produžiti mišiće leđa da bi sjeli, a ako radite sjedeći, morate ih skratiti i dolazite do problema. Pogotovo ako radite odgovorne stvari sjedeći. Mislim, pokušaj pokositi travu na ruke sjedeći, ne možeš. Kad gledaš glavninu, 90% svih radova koji su se nekad morali napraviti da su ljudi dobili hranu ili pare, se radila više manje stojeći ili sjedeći, ali ne dugo. Ili jednostavne lagane stvari su se radile sjedeći, a zahtjevnije teže stvari stojeći. I sad ako ti recimo radi zahtjevnu stvari za kompjutera, neovisno da li ti samo mičeš miš i klikaš recimo po ekranu, ako je to odgovoran posao jer naručuješ nešto, ne znam, za 50.000 eura, ti si napet ko da ne zna kaj radiš, bacaš šljunak u mješalicu za beton, ali sjediš. I sad, pošto te odgovoran posao tjera da se uspraviš, skratiš i aktiviraš taj refleks zelenog svjetla, a ti mora sjediti 8 sati dnevno, onda mozak stisne trbuh, da te gurne natrag u stolicu. I kaj se desi, taj famozni, ne znam kak se na engleskom da se zove, ali taj pelvic tilt. Da. Znači ono, kad ti je zdjelica zarotirana natrag. I onda svi jačaju trbušne mišiće da bi to ispravili, iako je problem da imaju prenapete mišiće u leđima, ne znaju ih produžiti i ti možeš jačati trbuh koliko god hoćeš, kratkoročno se malo popravi, a dugoročno dobivaš spinalnu spondilozu, ne? Znači pojačan tlak u kičmi ili spondilitis ili herniju ili protruziju ili tvrde kukove. A generalno prestaneš rotirati zdjelicu iz kora, nego ti je kor komad betona koje možeš jako napet, a ne možeš ga simultano produživati na jednoj i skraćivati na drugoj strani da bi radio takozvanu tu rotaciju u centru tijela i imao normalno hodanje ili bilo što drugo. I sad, to sve je taj osnovni problem sjedenja, jer ljudi jednostavno kad sjede rade odgovorne stvari. I onda se zategnu i onda ih sve boli, imaju problem. Tada to je osnovni problem. Ako ti sjediš i relaksirano piješ kavu i baš te briga, kaj ti može biti? Znači, rješenje je ne imate nikakvu odgovornost. Ne, ako radiš odgovorne stvari, treba stajati. Evo vidiš, ja sad pričam s tobom i stojim, ja uopće nemam stolicu. Ja isto sad stojim. Odlično, to je to. Ja, ne mogu odgovarati na neki mail koji je na mojem, pita me osoba, ne znam, imam taj problem, da li možete mi to riješiti, kako? To je za mene odgovorno. Moram mu dati neki odgovoran odgovor, znači ne mogu to onak ofrlje napraviti, nego moram baš razmišljati šta radim i ako to radim sjedeći, baš počnem osjećati kako me leđa počnu bockati. E sad, prije to ne bi nikad skužio ili bi nastavio sjediti da završim još samo to i to i onda bi ta bol u leđima postala sve jača i onda bi šta, istegnuo bi se i išao raditi swing da bi ojačao mišiće leđa. I onda bi to gubitak kontrole samo još pogoršao. Kratkoročno bi bilo bolje, radim nešto na sebi, a dugoročno bi napravio prevelik tlak i počeo bi osjećati bolove u koljenu, u zadnjim ložama ili gore u vratu, ko zna. Da. A reci mi, znam da si radio sa sportašima dosta. Dosta radim, da. Pa me zanima kako oni prihvaćaju teoriju da se treba opustiti, pošto su oni svi nabrijani, da uvijek treba jače, brže, više. Ovak, od početka, jer je to u dosta jakoj kontradikciji sa time što oni shvaćaju pod normalno, je bio rat uspješan sa sportašima koje su povrede toliko usporile da nisu imali drugog rješenja. Tako da, ali sad, pošto je metoda sve više ljudi zna za nju i sve više vide kakve rezultate daje, sve više radim i sa sportašima koji žele spriječiti povredu ili žele povećanje kontrole nad mišićima i time povećanu usklađenost i učinkovitost koristiti kao, ajmo reći, legalni doping. Ne? Jer ga ti, jer pogotovo rezano na biciklima, sam doktorirao, ne, ti na biciklu sa nekim tehnološkim preinakama možeš popraviti korištenje svoje snage biciklista za 0,2, 0,3, 0,4%. Recimo sa učenjem kliničke somatike ili AEQ kliničke somatike su izmjerili razlike od 5 do 10, čak i 15%, što je neumjerljivo. Samo je, ovo nije povezano sa trudom, znači potrudi se, stisni zube, fino se oznoji, nego je legni, opusti se i počni razmišljati šta radiš. I sad to je jako puno ljudima dosta teško jer nisu naviknuti na to. Pogotovo znaju biti, da. Završi. Pogotovo ih zna frustrirati kad ne mogu svjesno pomaknuti ruku, rame, kuk ili ne znam, bilo koji dio tijela tako kako znaju da bi trebali. Pogotovo ako su to vrhunski sportaši koji misle da tijelo kontroliraju u najveće dubine, mada onda skuže da je to sve podsvjesno naučeno, a ta podsvijest nije više toliko usklađena sa stanjem u tijelu kao što je bilo prije 5, 10 ili 15 godina. Da, više oko to. Jako zanimljivo. A reci mi, koji su najčešći problemi zbog kojih se ljudi javljaju? Kako ozljede je tako? Leđa, koljena, kukovi, stopala, ramena, laktovi, vrat, glava i dlanovi, u tom redoslijedu. Mada je obično i kombinacija svega toga, da. A može li se većina problema ukloniti sa redovitim prakticiranjem? Ovisi, ako je već došlo do promjena strukture, znači ako su već, ne znam, istrošena hrskavica ili atrofiran ili imate artritis, ako je već kičma operirana i takve stvari, onda ne. Može se poboljšati, može se bitno smanjiti problem, može se bitno usporiti ta entropija prema dolje. A ako nema još strukturnih promjena ili su manje, se može svakako vratiti natrag u normalu i u biti napraviti ono što bi trebalo biti, to je da ste s godinama sve bolji i bolji. To je ono ključno. Jasno, da. Koliko dugo i često se treba prakticirati? Ovisi o načinu života. Mislim, realno je pola sata do 40 minuta dnevno. Na dva puta raspodijelite, ne znam, 10-15 minuta ujutro i 20-25 minuta na večer. Kad dovoljno, ako ste u nekim većim problemima ili ako je u početku ljudi to rade čak do sad vremena dnevno jer moraju shvatiti pokret, znači nije, jer ovo tu ne radi se ništa na pamet, znači nije da na pamet naučite vježbe onda ju štancate, jer onda opet dolazite do treninga, nego tu morate baš ići tražiti najlakši mogući način kako pokret napraviti, a to znači puno misliti, puno i sve više osjećati i onda svješću tražiti bolju usklađenost rada mišića i kad to radite, ovisi koliko imate godina, nekoliko tjedana ili nekoliko mjeseci, polako se ta konstantna mijenjanja u svjesnom dijelu mozga prebace i u podsvijest, tako da onda i brze pokrete koje recimo radite inače automatizirano radite drugačije nego prije. Jer baš je recimo kod alpskih skijaša zanimljivo kako se to vidi jako lijepo da prvo im se recimo promijeni hodanje, onda se im promijeni sporo trčanje, onda se im promijeni veleslalom, onda se im promijeni brzo trčanje, onda se im promijeni slalom. Baš tak ide uvijek isto jer je veleslalom puno sporiji i puno više ide na osjećaj nego slalom. I sad promjena u svijesti najkasnije utječe na najbrže pokrete. Ali opet je isto, ako nešto ne možete kvalitetno napraviti sporo, nemoguće je da ćete to kvalitetno napraviti brzo. Samo kod brzine nećete skužiti da nije kvalitetno jer je brzo. I onda mislite da je ok, ali nije. A bol dolazi i ne pita. Da. A mislim da je ključno ono što jako puno ljudima s tim problema je ta redovitost, jer ljudi počnu malo poslije jednostavno ne skuže da svaki dan to treba raditi, svaki dan je ono. Da, mislim, problem je to što opet je to vezano na malo čudnu stvar, ali ne znam kako je kod vas, ali vjerojatno je slično kao tu. Mislim, koliko ljudi znaš da štede da kupe auto? Da. Niko. Nego jednostavno ideš na banku ili u autokuću, uzmeš kredit i sad taj problem nestrpljivosti, da, mislim da je tako, ne. Je isto i tu, ljudi bi ok, daj mi reći šta da radim, da mi bude bolje, ali onda kad vide da to je slično kao učenje stranog jezika ili klavira ili ne znam, bilo čega u biti učenja, i onda dok ih jako boli, a vide da im je bolje, su i motivirani i redoviti, a onda jasno, kad jedna želja, jer znaš dok kad čovjek bolestan ima samo jednu želju, a kad se zdrav ima ih 100. I recimo AEQ sam razvio i zbog toga jer sam vidio da kod klasičnog pristupa gdje nije potrebno toliko misliti, toliko osjetiti, znači kod standardnog Hanna somatike ili kliničke somatike, sam AEQ razvio baš zbog toga jer je bilo jako puno ljudi koji su to radili par mjeseci, onda mi je bilo dobro i onda mi je ona jedna želja prerasla u 100 drugih i nije bilo vremena za ovo, ne? Ali 100% ljudi sa kojima radim i koji imaju te probleme su u biti ljudi koji imaju taj takozvani sindrom nemam vremena. Ili su bili duže vremena u takvom, sad zbog objektivnih, subjektivnih okolnosti, tako svejedno, ali vidiš da jednostavno ljudi koji duže vremena nemaju vremena izgube osjećaj za racionalno trošenje energije i onda ih bol upozorava da nemaju racionalno trošenje energije, a tu bol ne razumiju i pokušavaju nekako prevariti. Ali ne možeš prevariti ni gravitaciju, ni vrijeme, ni entropiju i na kraju se sve završi dosta bolno. Da, to sam primijetio, dosta ljudi pogotovo 30 plus, jednostavno nekako pomire se s tom boli kao sad joj starim pa sad to je normalno, imaš lijekove i to sve i baš je to veliki problem, zato je toliko jaka ta farmaceutska industrija i sve ovo, zato što vjerili su ljude da je normalno od bol, nakon nekog perioda da je normalno živjeti s boli, a u biti nije. Teško je reći da li su ih uvjerili, ali jednostavno je bila potražnja pa su dali ponudu, šta ćeš? Ja ne bi išao tako daleko da je to namjerno napravljeno, nego jednostavno smo otkrili kako tehnologiju razvili do te razine da nije problem dobiti energiju i da nije problem energiju pretvarati u kretanje i onda su ljudi sve manje trebali svoju energiju pretvarati u kretanje nego su sve više koristili strojeve i onda gubiš vlastitu učinkovitost i dolazi do bolova i onda kako sad riješite bolove kad ne znaš otkud dolaze. I onda tražiš rješenje da bol smanjiš, a niko se ne bavi otkrivanjem ili otklanjanjem uzroka za tu bol, a to je u biti ovo kao radim. Samo simptomi. Je, posljedice, da. Ali mislim da to nije namjerno, ne? Da, a ne znam, ja mislim da puno toga je... A biti je tako svejedno. Da, isto, za nas je to nebitno. Reci mi, da li se može, znači, ta... klinička somatika prakticirati zasebno kao trening za sebe ili kao dodatak treningu? Svejedno je. To je učenje. To je biti organsko učenje gdje povećaš takozvani ROLM, znači Range of Learned Motion. A sad taj ROLM koji ne smijete brkati sa ROM, znači sa ROM-om, taj ROLM koji se povećava kroz bolju kontrolu mišića se pretvara u RoSM, znači to je Range of Strong Motion, znači gdje si najjači, a onda kroz iskustvo se ta RoSM pretvara u RoEM, a to je Range of Effective Motion. I to je ono kaj definira učinkovitost kretanja, to je kod sporta pogotovo bitno jer ne smijete zaboraviti osnovnu razliku između čovjeka i stroja, a to je da čovjek može u jednom danu u sebe unijeti toliko i toliko kalorija, a da ga to ne uspori. I ako vi, ako onda gledate da imate ograničenu količinu energije sa kojom raspolažete u jednom danu, onda vam je vrlo brzo jasno koliko je učinkovitost korištenja te energije bitna za dobar rezultat, pogotovo ako imate dugoročne planove. Jer vi kod auta, šta, ako imate para, stavite benzin, on ide. Ako vi možete imati u hladnjaku 10.000 kalorija, to vam neće na nekakav način pomoći da ste brži, jer ih možete u jednom danu u energiju za kretanje preraditi, ovisi o visini, težini, 2, 3, 4.000, a sve ostalo vas uspori i napravi vas bolesnim. I zato je taj dodatak AEQ metode kod bilo kojeg koji se bavi time da bi bio brži, viši i jači, nužno potreban da bi mogao kroz dizanje znanja dizati mogućnosti. Jer to je jedini dugoročno održiv način, jer ako vi samo sa puno truda dižete mogućnosti, dolazite do sve jačih bolova koje pokušavate izdržati i onda vam se osjećaj za to što ste, kako ste i što radite smanjuje, a što imate manji osjećaj, to je manja koordinacija i onda, ili usklađenost kretanja, smanjuje se vam količina antagonista i onda se završite jako ukočeni. Znači, sličite onom Tin Manu iz Čarobnjaka iz Oza. A znači, ne škodi, znači, ako šta znam sad rekao, na primjer vježba ono klasično 3 puta tjedno i sada imate neke bolove. Ne. Treba prestati vježba da se samo prebaci na kliničku somatiku ili može i... Ne, može, čak je i bolje da, ali mora promijeniti odnos do bolova. Jer ako ti sad radiš kliničku somatiku i onda se ideš bolno istezat ili radiš intervale zbog kojih ne možeš hodati, ali to ne radiš jednom na 2-3 tjedna, nego svaki drugi dan, onda nema smisla. Jer u principu sa time povećavaš osjećaj koji te vodi u bolju kontrolu, a bolja kontrola daje bolju usklađenost, a bolja usklađenost daje bolju učinkovitost i preciznost. A ako sa druge strane treniraš u bolove, u iscrpljivanje prečesto, onda sa jednom rukom gradiš, a sa drugom rušiš. Tako da tu je poanta, da ideš tu i tamo na maksimum, da ga odrediš i onda sve ostale pokrete radiš na 50, 60, 70% do maksimuma i dižeš kvalitetu kontrole kroz znanje i onda ti se rezultati i tvoje mogućnosti tak ili onak dižu, ali sporije nego ako si jako vrijedan ili se jako trudiš i ništa ti nije teško, ali je plafona u biti nema. Dok je pristup kroz trud koji danas više manje samo koristi, jako brzo dolazite do kraja i više ne idete dalje. Znači možete to usporediti sa klasičnim pristupom koji je kao da vas u autoškoli uče samo kako stisnuti gas i onda stišćete gas koliko ide, u prvoj ide, a ovo više sliči da vas neko uči koristiti kvačilo i brzine i onda možete iz prve prebaciti u drugu, pa u treću, pa u četvrtu i sa istim gasom idete brže, a auto manje i troši i manje štete radi. Jasno, da. Da, to je ključ. A po tom mišljenju, šta je krivo sa fitnessom danas? Pa to sve što sam do sad pričao. Ide se na to da moraš pobijediti samog sebe. Evo, to je u biti, ako mogu sažeti to u jednu rečenicu. Jer ako pobijedi samog sebe, prečesto pobjeđen si, a to nikad nije dobro. Znači, da, čak se i koristi, recimo ne znam u Londonu gdje sam često, možete redovito vidjeti da reklame you will walk in and crawl out. Da. I onda kad se pitaš čekaj pa ko je to lud, zašto bi sam sebe stavljao na koljena, to nikad nije bilo dobro. Ali i u fitnessu je taj osnovni problem jer se bol tretira kao znak napretka i znak da si ispravak materijala, da možeš izdržati. Iako bol cijelo vrijeme, kad gledate funkciju bolova kroz evoluciju, je da vas makne od toga što boli. Jer kad gledate, jedino kad idete u maksimum, a da ne boli je kad želite preživjeti. Znači kad lovite nekog ili kad neko lovi vas. Tad možete ići do kraja i ne osjećate bol jer je bitno. A u svim ostalim instancama boli i stari ljudi, mislim ljudi prije 100, 200, 300 godina su imali do bolova skroz drukčiji odnos. Jer pogotovo jer nisu imali ni ljekarne, ni bolnice, ni mirovinskog. Da, ili bolovanja. Totalno krivi smjer, ono taj no pain no gain i to ono, ali ne znam, ja mislim dosta radim isto ako se uvijek i taj ono, valjda ljudi imaju nešto to skrivljeno mazohističko njima, znaš ono. Je, ali treba se zapitati zašto, jer nemaju vremena. I ako ti želiš, ako imaš ti sad vremena za to da vježbaš i potrošiš kalorije i napraviš nešto za sebe, jasno je da nećeš biti metodičan i dosljedan i precizan i tražiti najlakši mogući način kako da napravi zgib, nego ćeš, ako je zgib težak, a nije težak jer ti fali mišića, nego je težak jer ti fali antagonista u pokretu, ti ćeš misliti da si slab, ali nisi slab zato jer ti fali snage, nego si slab jer ti fali kontrole i onda ćeš pokušati dići snagu sa puno repeticija, bol te upozorava da to što radiš nije dobro, a ti želiš bol pobijediti. I na kraju tijelo veli, ej, game over. Da. I onda su mi dolazili u bike shop trkači na duge pruge koji su kupovali bicikli jer više nisu mogli trčati. Jer je bilo gotovo, koljena u banani i onda je rekao doktore, možeš još voziti bike. I kada se onda desilo, kupili su bike i počeli voziti ko ludi. I onda nije mogao ni bajk više voziti, nego je za 3 godine došao po neki trekking gdje je jako uspravno sjedio i vozio se jako polako iako je imao 49 godina. Da, veliki su problemi i teško je to baš treba duga edukacija da bi se ljudima promijenila uopće svijest o tome da nije bol ključ, nego je ključ ne bol. Da. Jer bol ne znači ništa drugo nego da je brzina ili opterećenje pod kojem jesi preveliko za tvoje znanje. Da. Znači, na isti način kao ako se vozite prebrzo s autom, znači da znanje auta, znanje ugrađeno u auto i znanje vas kao vozača nije dovoljno visoko za brzinu kojom se krećete, osjetit ćete što? Bol. Da. Gledajte, ako bi se vozili 100 na sat sa zastavom 101 ili sa BMW 7-icom najnovijom u kojem auto ćete sigurnije voziti sa istom brzinom, sa manje bolova. Jasne. Naravno sa 7-icom. Ali ako pogledate kakva je suštinska razlika između stojadina i 7-ice, vidite da jedni i drugi imaju 4 kotača, vrte se, koriste istu energiju, znači benzin, čak rade na istom sistemu unutrašnjeg sagorijevanja, znači gdje je razlika? U znanju. Jasne. Sad ovi u Kragujevcu mogu biti vrijedni, marljivi i požrtvovalni koliko hoće, oni ne mogu nikad napraviti 7-icu jer im ne fali truda, nego znanja. Sad se zapitaj što je bitnije za kontrolu brzine ili opterećenje koje ide sa brzinom, znanje. I sad se zapitaj koliko ljudi diže svoje znanje, kontrola nad mišićima koji su biti dio ljudskog tijela koji proizvodi kretanje, a kretanje je ono što te radi živim i možeš ići u fitness. Jasne. Znači, ja mislim da budućnost fitnessa će trebati biti u tome da ljudi skuže da prečica nema i da ako nešto boli, treba se zapitati što ne znam da me boli, usporiti, smanjiti i velici jebi ga. Trebamo malo još naučiti, ali za to trebaš vremena i trebaš razumjeti u čemu je poanta, a ljudi to danas nemaju ni jedno ni drugo, nego kupe bolje tenisice i vjeruju u znanje koje je uložio Nike ili Adidas u tenisice, a ne pitaju se kako je moje znanje kontrole leđa i trbuha i gluteusa i hip flexora i ostalih mišića kad trčim. To ih ne zanima, nego gledaju na GPS, Polar ili slušaju MP4. Da. A mislim da isto veliki problem što jednostavno nemaju gdje ni čuti druge neke informacije. Gledaš, sve oko nas je ono toliko je okruženo s tim ono samo brže, više, jače, no pain, no gain, stalno neki novi gadgeti, stalno nešto, ali da se malo zna o ovom drugom dijelu, ti se praktički kaže u spori. A mislim, da, vrlo se malo zna, pogotovo zbog toga jer još prije 50-60 godina nije bilo tih problema jer su ljudi živjeli dosta drugačije i sve te metode, čak i one koje su tradicionalne, joga recimo ili borilačke vještine, danas pate od tog problema te senzorno-motorne amnezije do koje dolazi zbog drugačijeg načina života i onda im nije jasno zašto je recimo kod pilatesa ili joge ili borilačke vještina toliko povrijeda, iako bi to trebalo biti sve jako zdravo. Da. Jer sigurno nisu Japanci smislili judo ili karate zato da bi se ljudi imali polomljene kičme i koljena. Nego su, da nije to bilo zdravo i bolje za njih, da su lakše živjeli, to bi promijenili ili bi nestalo. Da. I ljudi danas, kad gledate u Americi, recimo je više godina za redom joga kao djelatnost gdje je najviše povreda. Da. A boks recimo je najmanje povreda. I sad kad se zapitaš čemu je štos, vidiš da ovi u boksu uče kretanje ko ludi, a kod joge se samo radi i idu na taj no pain, no gain pristup koji u Indiji sigurno niko nije. Dobro, ne sve vrste joge, ali glavnina, pogotovo ove koje su sad najpopularnije gdje kombiniraju jogu sa ne znam čime. Da. Naprave iz toga workout. A naravno, da. A ljudi su sa druge strane sve tvrđi i tvrđi. I ne mogu ni u snu raditi bez bolova asane koje su nekad svi mogli raditi jer su bile uzete iz stvarnog života. Da. Dobro da se još nadovežem na tu temu gdje se onda više može saznati o AEQ i da li imaš neke radionice, neke tečajeve? Najviše možete saznati na mom websiteu aeq.si. Ima i na hrvatskom sve više i više materijala. Tečajeve imam u Sloveniji, na slovenskom jeziku trenutno jer jednostavno imam toliko posla da ne mogu sve to napraviti jer bi onda ja bio u problemima. Ne bi stigao somatiku raditi. Mislim, zategao bi se, onda bi bilo isto kao u bike shopu. Kad sam vidio 5 mušterija odjednom, dobio sam takav green light da me je uhvatio išio, sam nisam skužio o čemu je problem. To sam te kasnije povezao. No sad, recimo, za 2 tjedna počinjem sa prvom edukacijom novih učitelja AEQ metode za Hrvatsku, znači na hrvatskom jeziku, tako da će polako biti sve više ljudi koji će znati učiti somatske, znači AEQ pokrete, dok aktivnu terapiju koja je u biti najjači, najdjelotvorniji način učenja i popravljanja senzorno, znači neuromuskulaturnog sistema, radim samo u Brežicama i na hrvatskom i na slovenskom, ali tam je recimo se čeka 3,5 mjeseca na prvu terapiju. Tako da, ali u budućnosti je u planu razvit to jer je potreba za tim enormna. Znači trebaju skoro svi koji su stariji od 15 godina, a znanja nema, pogotovo zbog toga jer ga nije prije bilo potrebno i nije se ni razvio. Znači na Balkanu si ti praktički jedini koji se time bavili? AEQ metodu sam jedini u svijetu, jer klinička somatika imate recimo u Europi ih je možda sad jedno 20 ljudi koji to rade, dok AEQ je moja evolucija svega toga, tako da to sad polako razvijam i širim dalje. Jer u biti vidio sam, kako sam rekao prije, da jer po nekim procjenama živimo oko 4 puta brže nego u 80-ima prošle godine i sve te metode koje su tad funkcionirale jer su ljudi imali manje te senzorno-motorne amnezije, imaju danas jako velike probleme sa učinkovitošću. Pomažu, ali ne dovoljno i sad sve ovo kaj smo pričali je više manje moje shvaćanje i dorada kroz vlastito iskustvo i kroz ostala znanja koje imam van somatike da bi mogao ljudima efektivnije pomoći. Jer realno ako želite nekog učiti bilo što, nužno je da razumije o čemu se govori. I onda sam trebao razviti sistem koji ljudi jednostavno mogu razumjeti da bi mogli onda ga aplicirati u svakodnevni život da bi im bilo bolje. Inače sve to samo prolazno. Jasno, da. Odlično, super. Vrlo poučan intervju. Hvala. Ne samo vjerujem mojim čitateljima, gledateljima, nego i meni. Imaš li za kraj šta poručiti? Možda za sve koji će pogledati ovaj intervju, neku poruku duboko umno? U principu, ono gdje sam već par puta rekao u intervjuu između, ako koristite svijest za kontrolu potrošnje energije, osjetit ćete koliko manje boli. Recimo, savjet ljudima koji me pitaju, jako često, pogotovo za bolove koljene, da kad se penju po stepenicama, bole ih koljena, pa ih pitam, ok, a kam se to penje? Pa kad idem na posao. Koliko dugo već idete po tim stepenicama? Ne znam, 15 godina, svaki dan, 2-3 put gore, dole. Pa ga pitam, ok, koliko je stepenica od dole do vrha? Kaže, nemam pojma. Sega, koliko često ste prošli tim stepenicama? Kaže, joj, ko bi to znao? Onda sam počinje razmišljati, a o čemu razmišljate kad hodate po stepenicama? Kaže, pa o svemu, kaj moram napraviti, ne znam, pričam po telefonu, bilo što. I onda mu velim, ok, ajde sad za promjenu mjesec dana, razmišljate kad hodate po tim stepenicama ko da je let. Ili brojite ih koliko ih ima. I kaj misliš da se desi, bolovi se ili smanji ili nestanu. Mada to ne otkloni uzrok problema koji je u biti u centru tijela, o tome nismo ništa ni rekli, ali nije bilo vremena za sve. Ali generalno kad počinješ razmišljati šta radim u sadašnjosti, kao da živiš negdje gdje je opasno ne razmišljati o sadašnjosti, šta radim i šta je oko mene, drastično se poboljša stanje. Ali sa druge strane ćete iskužiti koliko je to teško i koliko smo se odvikli biti svjesno u sadašnjosti, a ne samo duhovno, nego razmišljati kako mi se kreće zdjelica, kam idu prsa, da li ide lijevi lakat jednako natra kao desni lakat, bilo što. I onda skužiš zašto mi glava pleši sim tam, zašto jedno rame više, drugo niže. I onda vidiš hrpu stvari, a dok to ne vidiš, ne osjetiš, ne možeš ništa napraviti. Tako da to bi bila poruka. Svjesni dio mozga je razvijen za kontrolu kretanja. I ako ne koristite ga za to dovoljno često, sistem se počinje kvariti, a te kvarove sjećate kao bolove. Evo. Znači, poruka je, ljudi moji, živite sada. Ne u prošlosti, ne u prošlosti. Dovoljno često, jer naravno, ako želiš preživjeti u modernom društvu, moraš kontrolirati budućnost. Da. Ali ako ne razmišljaš i kontroliraš i mijenjaš sukladno tome sadašnjost, ima sve veće i veće probleme modernog doba, a to su sve te bolesti koje recimo neko u Somaliji nema, ali ima hrpu drugih problema. Ali može se spojiti u jednu cjelinu, jer vi naravno tu, baš zbog toga kako živimo, ne treba imati tako dobru senzorno-motoričku kontrolu nad kretanjem kao neko koji živi u džungli. Ali ako opet imamo prelošu, tijelo se kvari i na to nas upozorava kroz bolove koje ne razumijemo i onda se ih pokušavamo, ih tretiramo na krivi način. I naravno tome je sukladan i rezultat. Odlično, super, puno ti hvala. Molim. Vidimo se vrlo brzo, nadam se, na jednoj tvojoj radionici. Bude mi drago, uči slovenski. Da, moram uči slovenski, ako ne stignem prije da bude na hrvatskom. Super, vjerujem da će intervju biti jako zanimljiv za gledatelje i čitatelje. I ništa, želim ti puno sreće u tom danjem radu. Hvala, jednako i tebi. Da, hvala ti, tko zna gdje će to sve ići. Stalno se razvijaš, rasteš, bit ćeš svjetski poznat. A moraš. Da, nadam se da ne, ali kaj je tu je. Ne smije ići, ako ide prebrzo nije dobro. Nije dobro, da, treba sve u balansu. Da, inače boli. Molim lijepo. Budi dobar. Bok.